Selam aleikum i dobro veče. Poštovani potpredsjedniče, poštovani potpredsjedniče Sanje Halimoviću, poštovani potpredsjedniče Adle Osmanoviću, moram priznati da sam imao jednu blagu, ali simpatičnu nervozu kako će ovo večeras biti. Ali, kad imamo večeras sa nama našeg predsjednika općinskog odbora, predsjednika izbornog štaba, kad imamo ovako dobre i kvalitetne kandidate za općinsko vijeće, kad imamo ovako jako i snažno članstvo Stranke demokratske akcije, dakle poručujemo vama u centrali Stranke demokratske akcije, našem predsjedniku Sulejmanu Tihiću, da ćemo mi u Ćeliću nastaviti tradiciju i ovdje će pobijeti i dalje Stranka demokratske akcije. Ovo je prilika, dakle, da nakon 4 godine kažemo kako i na koji način smo mi radili ovdje u Ćeliću. Mislim da smo dobro radili, ali u prilog tome govore mi neke moje kolege, neki moji prijatelji koji su rekli da se po nekom pitanju, dakle, moraju i trebaju vidjeti kako se to i na koji način radi u Ćeliću. Prije 4 godine, dakle, mi smo rekli da jedan od ključnih projekata naše općine i lokalne vlasti će biti zapošljavanje. Prvo što smo uradili, dakle, javio nam se jedan investitor i za nepuna 2 mjeseca smo realizirali projekat zapošljavanja 70 osoba i oni i u ovom trenutku i pored recesije, dakle, rade ovdje u Ćeliću. I dakle, to je nešto što ćemo mi nastaviti. A kako ćemo to nastaviti? Nastavit ćemo na način što smo, za vašu informaciju, dakle, poštovani potpredsjednici, građani, simpatizeri i članovi Stranke demokratske akcije, ispričavam se još jednu stvar, izvinjavam se naravno, još jednu stvar sam zaboravio. Želim da pozdravim i prisutne pripadnike drugih političkih partija koji su došli da podrže i mene kao načelnika i da podrže ovaj Mi smo svih ovih nekoliko godina, dakle, vodili mukotrpnu borbu da ispravimo jednu nepravdu koja se zove fabrika za preradu voća u Ćeliću i svih 12 godina smo radili na tome da napravimo formalno pravne pretpostavke da se može pokrenuti i ove godine. Dakle, 2012. nakon punih 12 godina neiscrpne borbe napravili smo formalno pravne pretpostavke i ako Bog da uz pomoć vlade kantona, vlade Federacije Bosne i Hercegovine, mi ćemo nastaviti sa projektom zapošljavanja i sa projektom zapošljavanja u ovoj fabrici. Ovo je vrlo delikatno pitanje i vrlo strašno pitanje kad je u pitanju općina Ćelić i pitanje na koje evo u ovom trenutku mogu svima reći da smo ponekada ostajali sami. Mi jesmo ostajali sami, ali nismo izgubili vjeru da će 2012. dakle kantonalni sud donijeti konačnu presudu da tu fabriku vraća općini i da mi ako Bog da evo zahvaljujući našem znanjem, zahvaljujući našim angažovanjem da će vrlo brzo doći do pokretanja ove fabrike. Sljedeće što je vrlo važno, imamo jedan jako dobar i vrlo interesantan pristup komunikacije sa višim nivoima vlasti. U ovom trenutku, dakle ovih dana, u narednih 10 dana na području naše općine dolazi do realizacije projekta vodovoda i kanalizacije u iznosu od 3 milijuna i 111.000 eura. Reću vam da otplata tog kredita je 15% austrijske vlade, a to je dokaz dakle da je općina Ćelić ima dobru, kvalitetnu i efikasnu administraciju. 2/3 od tih sredstava vraća vlada Tuzlanskog kantona i 1/3 općina Ćelić. I reću vam za sve one koji su danas ovdje, a ne znaju tu stvar, vrlo veliku, najveću pomoć i do realizacije ovog projekta ne bi sigurno došlo da nije bilo pomoći našeg predsjednika Sulejmana Tihića. Dragi naši potpredsjednici, molimo vas, poručite mu da je općinski odbor Stranke demokratske akcije uspješno završio sve formalno pravne radnje i da 24. septembra, ako Bog da, kreće vrlo značajan projekat
vodovoda i kanalizacije u vrijednosti od 3 milijuna i 111.000 eura i mi smo na tome puno zahvalni. Evo ovdje da je stranka demokratske akcije na našem prostoru će sačuvati tradiciju, sačuvati dakle taj kontinuitet, govori i sljedeće. Ovdje su sa nama dva potpredsjednika stranke demokratske akcije, dva ministra u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Mi smo i u prethodnom mandatu imali ministra u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, našeg poštovanog člana općinskog odbora stranke demokratske akcije Naila Šećkanovića i on je večeras s nama. Molim vas da ga počnemo. Kao rezultat našeg dobrog rezultata, našeg dobrog stranačkog rezultata, mi smo u protekle 2 godine realizirali projekte na području naše općine u iznosu od 6 milijuna konvertibilnih maraka. A reću samo da su 3 mosta koje smo realizirali na području naše općine vrijedni od oko 1.200.000 eura. To je dakle vrlo značajno i ta pomoć nam je neophodna i ta pomoć je bila sa federalnog nivoa. Kakvu imamo sad pomoć od ovih naših ministara, od ovih naših potpredsjednika stranke, reću vam sljedeći. Da je općina Ćelić jedina sa Tuzlanskog kantona ušla u projekat koji se zove IFA, to je pomoć ruralnom razvoju, dakle pomoć ruralnom poduzetništvu i on u narednoj godini, ako Bog da, iznosi oko 1 milijun konvertibilnih maraka koji će se realizirati na našem području. Svakako da će to realizirati naši kandidati za općinsko vijeće, ja kao načelnik, a zahvaljujem se našim ministrima vlade federacije koji su došli danas ovdje da potvrde tu činjenicu i da podijeli radost i da znaju da će se dakle kod nas nastaviti tradicija pobjede stranke demokratske akcije. Vrlo bi teško bilo u ovom trenutku dakle nabrajati silne projekte koje smo mi realizirali. Ali ja ću evo pokušati dakle da kažem šta ćemo mi i u budući raditi. Saradnju sa višim nivoima vlasti mislimo ostvarivati na način koji smo imali i u kapacitetu koji smo imali kod realizacije projekta vodosnabdijevanja. Dakle, mora biti čvršća, kvalitetnija saradnja kako općine, kantona i federacije, ona mora biti u buduće još i bolja. Kako i na koji način? Osim ovog dakle projekta vodovoda i kanalizacije, osim ovog projekta u IFAD-u gdje smo prošli dakle pomoć ruralnom razvoju, tamo mogu inače učestvovati samo općine poput nas, mislimo i dalje realizirati projekte dakle zajedničkim sufinansiranjem. Jedan od najznačajnijih projekata i zaključak, jedan od zaključaka i odluka na posljednjoj sjednici općinskog vijeća je bila ta da pokušamo na području naše općine realiziramo jedan vrlo značajan projekat, jedan projekat koji je star 30 godina, dakle on je jednostavno još u inicijativi, a radi se o projektu o izgradnji hidroakumulacije na rijeci Šibažica. Dakle, ja vas uvjeravam, evo tu su ovdje ljudi koji će potvrditi da mi u narednoj godini ćemo uraditi feasibility studije i znaćemo kako i na koji način dalje s tim projektom, kako i na koji način primamiti strani investitore. Da ne bi ja dalje svojom pričom eventualno oduljio i pokvario ovaj ambijent u kojem se nalazimo, odaću vam dakle na kraju jednu tajnu. Ako bi mene pitao za koga bi ja glasao, ja ću glasati za snagu Bosne i Hercegovine, za stranku demokratske akcije, za njene kandidate i stranka demokratske akcije će, ako Bog da, 7. oktobra zadržati tradiciju na području općine Ćelić i svi, ako Bog da, zajedno u ovom i još većem broju ćemo slaviti pobjedu. Zahvaljujem.